želim još jednu reći stvar. Ako ti gledaš ovaj video, ako gledaš ovaj video, slušaj me dobro, ako gledaš ovaj video, ako ste dvoje ili troje, ako razumijete našu milost, ako pratite neko vrijeme, ako ste organski povezani sa nama, ako želite otvoriti vašu kuću za širenje kraljevstva, ako ste vi bilo gdje u Hrvatskoj, bilo gdje na Balkanu, ako ste i šire od toga, javite nam se. Ako trebate trening, ako trebate biti povezani, mi vam želimo pomoći. Mi ćemo zapisati, mi ćemo moliti. Netko iz našeg tima će doći. Posjetit ćemo vas, molit ćemo zajedno. Pokušat ćemo posložiti stvari. Neovisno da li je to u gradovima, da li je to veća zajednica, da li je to veća poveznica, da li je to dvoje ili troje ljudi, gdje god se nalazite, ako osjećate poziv da želite više, javite nam se. Pošaljite nam email adresu. Pozvat ćemo vas, molit ćemo zajedno. Aleluja. Treba biti organska povezanost, da razumijete milost koju mi nosimo. Aleluja. Aleluja. Ako možda niste toliko karizmatični ili ako možda ne mislite da ste baš, ne morate biti baš ko mi, aleluja, ali ako volite Gospodina svim vašim srcem, i ako želite vidjeti rast kraljevstva u ovoj zemlji, drugim zemljama oko nas, javite se, aleluja. Slava ti Gospodine. Aleluja. Radimo školu, imat ćemo i škole službi. Želimo i služiti osobno. Slaćemo naše timove posvuda. U tri godine mi ćemo uspostaviti razne stvari u ovoj regiji. Aleluja. Hvala ti Gospodine. Aleluja. I ako pogriješiš, a sa nama si, ako možda misliš da ne znaš sve, mi ćemo počistiti to smeće. Kao za djecu kad nam doma nešto naprave. Aleluja. Mi ćemo stajati uz vas. Aleluja. Još jednu stvar, želim se usuditi još i više. Ako ste već postojeća zajednica ili crkva i trebaš apostolsku bazu jer nemaš pomoć, nemaš vodstvo, jer nemaš ohrabrenje, ako trebaš da neko moli za tebe da te ohrabruje, da te trenira, također se možeš javiti. Naši timovi će uskoro dolaziti vam u pomoć. Aleluja. Organiziravat ćemo zajedno stvari. I službe, i škole, i šta god treba. U državama. Aleluja. To je plan Boži. Aleluja. Aleluja. Ako si evangelizator i razumiješ našu milost, ako si organski povezan sa nama, želiš biti u kući i graditi zajedno sa nama, javi se, molit ćemo zajedno. Razgovarat ćemo oko daljnjih stvari. Aleluja. Da vidimo kako Gospodin vodi. Poveži se s povjerenjem. Aleluja. Slava ti Gospodine. Aleluja.